Vlada na današnjoj sjednici donijela odluku o financiranju projekta Cestovna povezanost s Južnom Dalmacijom, koji uključuje i izgradnju Pelješkog mosta. Nakon što su se o 2 godine mandata predsjednice izjasnili vladajući, oporba i razni stručnjaci, o dosadašnjem radu Kolinde Grabar-Kitarović upitali smo žitelje Vinkovaca mišljenja, kao i o svemu u državi podijeljena. U Županji uspješnim proizvođačima šećerne repe uručena priznanja i nagrade. Protekla godina bila zadovoljavajuća zahvaljujući povoljnoj klimi, no i primjeni znanja. Dijalektalni govor te znanje o ruhu i kraju iz kojega dolaze. 24 natjecatelja i ove godine staće pred prosudbenu komisiju revije djevojaka, snaša i momaka Mladost i ljepota Slavonije, koja se već pola stoljeća održava u Starim Mikanovcima. Dobro vam večer, poštovani gledatelji. Vlada je na današnjoj sjednici donijela odluku o financiranju projekta Cestovna povezanost s Južnom Dalmacijom, koji uključuje izgradnju Pelješkog mosta vrijednog više od 430 milijuna eura, odnosno 3 milijarde i 200 milijuna kuna. Više u pregledu važnijih vijesti dana. Donošenje odluke o financiranju ohrabrujući je signal za sve one koji putuju prema Dubrovačko-neretvanskoj županiji, jer će njegova provedba bitno olakšati i ubrzati protok ljudi i roba prema jugu Hrvatske, istaknuo je premijer Andrej Plenković. Predsjednik vlade dodao je i da je taj strateški projekt dio strategije prometnog razvoja Republike Hrvatske za razdoblje 2014. do 2020. Tom vladinom odlukom zadužuje se Ministarstvo mora, prometa i infrastrukture da do pozitivnog okončanja cjelokupnog postupka dodjele sredstava Europske unije osigura novac za financiranje prihvatljivih troškova tog projekta. Resorni ministar Oleg Butković je kazao da sredstva za taj projekt planirana u državnom proračunu za ovu godinu iznose 261 milijun i 800 tisuća kuna. Za 2018. se planira 885,39 milijuna kuna, a 2019. 815,9 milijuna kuna, dakle ukupno 1,960 milijuna kuna. Odnos zaposlenika u lokalnoj samoupravi i građana trebao bi biti što bolje. U tom smjeru ide i reforma javne uprave, ona će biti usmjerena prema građanima, izjavio je ministar uprave Ivan Kovačić nakon sjednice vlade. Najavio je da će se razmotriti i uredbe o korištenju službenih automobila, kao i bolji prijedlozi oko putnih naloga. Ministar je ustvrdio kako je nužno poboljšati odnos između građana i službenika u lokalnoj samoupravi, s obzirom na to da europska istraživanja pokazuju da je povjerenje hrvatskih građana u državne institucije i lokalnu samoupravu među najnižima u Europskoj uniji. Ministar državne imovine Goran Marić izjavio je kako njegovo ministarstvo radi uvid u sve moguće opcije oko preseljenja ureda predsjednice Republike, zatim će izvesti analizu i vrlo brzo dati svoje mišljenje. Na novinarsku primjedbu kako priču o preseljenju ureda predsjednice Republike na neku drugu lokaciju slušamo već 2 godine, Marić je odgovorio kako njegovo ministarstvo postoji 2 mjeseca, te je zamolio novinare da ga ne prozivaju po tom pitanju. A nakon što su se o 2 godine mandata Kolinde Grabar-Kitarović kao predsjednice države izjasnili vladajući, oporba i razni stručnjaci, svoj sud dali su i građani. Jedni bi joj dali ocjenu 5, drugi jedva prolaz. Za neke je napravila puno, za neke ništa. Kao o svemu, mišljenja građana su podijeljene. 2 godine kasnije, Kolinda Grabar-Kitarović i dalje je pri samom vrhu popularnosti hrvatskih političara. Prema percepciji javnosti, druga je najpopularnija osoba hrvatske političke scene iza premijera Andreja Plenkovića. Tako kažu ankete. A što kažu građani? Sve najbolje što god je napravila, dobro je napravila. Pa radi korektno, pošteno svoj posao. I zadovoljna sam s njezinim radom. Pa nemam ništa drugo reći previše. Nešto je možda zamjerate? Pa, apsolutno ništa, mislim. Samo što sve treba korak po korak. Mislim, u životu ništa preko noći ne ide. Jedna od njezinih ključnih predizbornih platformi bilo je zajedništvo i ukidanje podjela u društvu, no hrvatsko društvo i dalje je podijeljeno, kao i mišljenja o predsjednici koja su dijametralno suprotna. Sve najbolje. Cijenim je kao ženu, kao političarku,
zalaže se za Hrvatsku državu. Dvije godine njezina mandata, po čemu ćemo pamtiti? Pa ne znam, baš po ničemu, baš nije ona meni nešto napravila do sada. Ona za mene nema minusa u ničemu. Znači, čista petica od 1 do 5. 2. Zbog čega? Pa evo tako. Što Bojim. Nije napravila, trebala je? Nije ništa napravila. Kritičari, koji dakako dolaze iz redova oporbe, ali i civilne scene, zamjeraju joj štošta, od sumnjivih donacija udrugama, preko netransparentnosti glede novogodišnjih putovanja u SAD i još koje čega, do nekih neispunjenih obećanja poput primjerice glasovitog lupanja šakom o stol. Je lupila šakom o stol dovoljno čvrsto? Pa i nije baš. Više žena nježna je dosta. Dosta je nježna za ženu i za predsjednicu, tako da mislim da je ne stoji baš to. Obećavala je šaku o stol, je li uspjela u tome? Pa, možda treba malo još jače lupiti. S druge strane, priznaje joj se i cijeni principijelno ponašanje kod prošlogodišnjeg raspuštanja sabora i vlade te imenovanja novih mandatara, kao i odnos prema kurikularnoj reformi. Oni koji je podržavaju smatraju da je Kolinda Grabar-Kitarović promijenila vanjski pogled na instituciju predsjednika, da je kalibar europskih i svjetskih predsjednika. Mislim da je ona sa mjerom radila u tom svom mandatu i odnosu na vanjsku politiku i unutarnju. Osim toga, i svjetske okolnosti naše unutarnje su takve da čovjek ne može postići ono što bi se eventualno očekivalo više. Pa moram reći, prva stvar po tome što moram reći da je se rečeno vratila u našu zemlju iz gdje je prije bila i mislim, meni se čini na neki način pokazala na taj način ljubav prema svoje domovine. A je li pokazala i liderska svojstva, tako neophodna za obnašanje predsjedničke dužnosti, formalno najviše dužnosti u državi? Pa ja mislim da je, po meni je. Pa relativno, da. Da, djeluje samo da ima samopouzdanje. A ima i još pune 3 godine mandata, koliko je preostalo do novih 7. predsjedničkih izbora u neovisnoj Hrvatskoj. Prošla godina među proizvođačima šećerne repe ostaće zapamćena jer je, zahvaljujući povoljnim vremenskim uvjetima, uz spoj znanja i plodnosti zemlje kod mnogih proizvođača iznjedrila rezultate na razini najboljih evropskih proizvodnji. Proizvođačima koji su postigli izvrsne rezultate, među kojima je bilo i onih koji se mogu pohvaliti prinosom od više od 90 tona po hektaru, Virogrupacija uručila je zlatne repe. Svečanost dodjele nagrada održana je u Županji, a nazočili su je proizvođači koji repu proizvode za Virotvornicu šećera iz Virovitice i Sladoranu iz Županje. Svaka ova zlatna repa otišla je doista u ruke onih proizvođača koji su u proizvodnoj 2016. godini postigli rekordne rezultate. A dobitnici zlatne repe ostvarili su prinose od 71 pa do čak 114 tona po hektaru uz digestije od 15,72 pa do 18,78%. Godina iza nas nikad bolja što se tiče proizvodnje šećerne repe. Ja se nadam da neće biti izuzetak već pravilo. Zašto je tome tako? Jedan razlog koji se nekim drugima možda neće svidjeti je i činjenica da oni koji su ostali prošle godine s nama, to su bili najbolji i najvjerniji proizvođači. Zato im hvala. Htio bih reći da smo godinama uložili veliki trud. Prvo što smo se povezali sa svim europskim institucijama i velikim šećeranama, prenijeli iskustva na naš teren i tako se sada pokazuju rezultati. A oni su zapravo najbolji pokazatelj koliko se ulaganje i primjena dobrih iskustava i znanja, prije svega, isplati. To što su oni postigli, velika je zasluga isključivo njihova, a vrijeme i dragi Bog su malo pomogli. Nadam se da od nas ćete imati i imali ste do sad dobru podršku kako u stručnom dijelu, tako u financijskom. Naša vrata su uvijek otvorena. Bilo je više dobrih nego loših godina i nadam se da će tako i ostati. A znate kako, ta repa je velika dama i što kažu narodu, namalo je žao. Ako jedan dan zakasnite, propade stara. A mnogi su to već iskusni naši proizvođači shvatili. Ako nisi jako prisutan kod repe,
teško je doći do pravi rezultata. Ne kaže se bez razloga da je kraljica ratarskih kultura, jer složena agrotehnika joj daje kraljevski tretman. S tim u vezi je izreka da repi treba reći dobro jutro i laku noć. Godina je bila pogodna, ko nikad. Sve se poklopilo, uvjeti se poklopilo, oborine se poklopilo, nisu bile previsoke temperature i to je to. Dobili smo odlične prinose repe. Odlične rezultate u proizvodnji šećerne repe postigli su i u Vupiku. Prosječna proizvodnja od 90,48 tona po hektaru i digestija 16,8 dali su 14,55 tona šećera na 406 hektara. Odlični su rezultati, zadovoljni smo. Cilj nam je bio dostići europske standarde proizvodnje što se tiče i tona šećera, tako da smo zaista sretni i zadovoljni sa ovim prinosima. Jednako kao i svi ostali dobitnici zlatne repe, jer su, kako se moglo čuti na dodjeli priznanja, doista postigli rezultate koji se mogu mjeriti na razini europskih. Čestitam svima, pogotovo dobitnicama, rezultati od 15-14 tona šećera po hektaru, to je za zlatnu repu i u Francuskoj i u Njemačkoj. Uz priznanja za odlične proizvodne rezultate uručena su i ona za poslovnu suradnju, a dobili su ih poljoprivredna zadruga Urodi iz Srijemskih Laza te dva partnera iz Mađarske, Kovač Šandor i Ridek Gabor. S ciljem jačanja turističke konkurentnosti Vukovarsko-srijemske županije, a sukladno trendovima na međunarodnom turističkom tržištu, turistička zajednica Vukovarsko-srijemske županije protekle je godine realizirala nekoliko projekata, a ostvaren je i veći broj noćenja. Dobre su to vijesti o kojima su danas izvijestili direktorica turističkog ureda turističke zajednice Vukovarsko-srijemske županije Rujana Bušić-Srpak i župan Božo Galić. Kad su turistički dolasci i noćenje u pitanju, statistike su i ove godine kao i nekoliko prethodnih na strani Vukovarsko-srijemske županije. Međutim, u prošloj godini se dogodilo nešto što je zapravo bio logičan slijed, a to je da je konačno naša županija razminirana i da sva noćenja koja su se temeljila temeljem razminiranja i tog projekta su zapravo prekinuta. To je dovelo do toga da su naši indeksi ravno na 100, dakle mi imamo negdje oko 1,5 noćenja više nego u prošloj godini, dakle 100,47% je indeks noćenja za prošlu godinu. No ono što je indikativno veliki je porast broja dolazaka domaćih gostiju i broja noćenja stranih gostiju, kaže Bušić-Srpak. Tako da je to nešto dijametralno suprotno, ali je značajan pokazatelj trenda u kojem idemo. Nisam još zadovoljen do kraja, ali sigurno čim je bolje da očekujemo još napredak dalji. Našu strategiju razvoja turizma koju završavamo okolo sada, želja da infrastruktura za turizam bude tako da imaju turisti zbog čega doći. I to iz Njemačke, Italije, Slovenije i Austrije, gdje županijska turistička zajednica najaktivnije obavlja promo aktivnosti, no pridružili su i Veliku Britaniju kako bi se potaknuti dolascima riječnim kruzerima u Vukovar približili anglosaksonskom tržištu. Drugi razlog je taj što tržište Velike Britanije ne funkcionira sezonski, dakle ne radi se o turistima koji putuju u vrućim ljetnim mjesecima, dakle radi se o publici koja ide za svojim posebnim interesima. U tom smislu prostor Slavonije je apsolutno turistički potentno tržište za tržište Velike Britanije. Dakako, realizirani su i projekti usmjereni na domaće posjetitelje. U prošloj godini smo još odradili i po prvi puta takozvani tjedan otvorenih vrata koje smo promotivno nazvali Dani okusa u vrijeme Vinkovačkih jeseni, gdje smo testirali, da tako kažem, publiku koliko je zainteresirana za tradicijsku kuhinju predstavljenu na tradicijski način. Rezultati su bili zadovoljavajući za prvu godinu. Sukladno tome, aktivno i dalje rade na projektu Okusi Srijema i Slavonije, u koji je trenutno uključeno 8 ugostitelja. Za svoje hotele i restorane u okviru projekta su dobili i nove stolnjake, kao dio tradicijske gastro usluge koju nude. Projekt Okusi Srijema i Slavonije, dakle, ide svojim kontinuitetom već nekoliko godina. U prošloj godini smo od Hrvatske turističke zajednice temeljem javnog poziva za potpore turističkim zajednicama na turistički nerazvijenim područjima dobili sredstva za opremu objekata tradicijskim stolnjacima. Kako bi cijela gastro ponuda bila u tradicionalnom štihu koji je gostima itekako primamljiv. Aktivirala sam te okuse, tradicijske okuse, zato što je jako velika potreba. Ljudi su siti industrije, znači vraćamo se, svi ti mirisi vuku iz djetinjstva. Znači to je ono, premda mi pričamo da su najveće ljubavi, muškarce i žene ne, hrana je najveća ljubav.
A Slavonija ljubav ima za sve turiste, samo trebaju doći. I onako se ne kaže uzalud, ljubav ide kroz želudac. Poslovno-inovacijski centar BIC Vukovar dobio je novog stanara. Riječ je o tvrtki Travel Management Company koja se bavi pružanjem usluga u zračnom prometu i razvijanjem aplikacija u unutarnjem poslovanju. Osnovani su 2015. godine, a u planu im je otvaranje razvojnog i edukacijskog centra koji će težiti razvoju Vukovara te podizanju regionalnog rejtinga. Istaknuli su iz tvrtke na današnjem svečanom otvorenju ureda, dok su na sastanku s vukovarskim gradonačelnikom Ivanom Penavom najavili nova zapošljavanja. Rezanje vrpce, blagoslov poslovnog prostora i želje za uspješnim poslovanjem BIC Vukovar ima novog stanara. Mladi su no od 2015. kad su u osnovanju Zagrebu svoje su usluge usavršili, a gostima u novom poslovnom prostoru po prvi puta i prezentirali. Znači, TMC je produkt koji se zove License to Ticket, 007 smo ju nazvali legendarno. Ona omogućuje malim agencijama da ne prolaze skupi dugotrajan proces licenciranja za prodaju aviokarata, već im mi kao TMC ustupamo licencu na korištenje. Jedna je to tek od usluga koje nude, a svoje su poslovanje i planove predstavili na sastanku s gradonačelnikom Penavom. TMC je nastao sa ciljem da u jednom užem segmentu unutar turizma, a koristeći skupljena iskustva u avioindustriji i posredovanju u avioprometu, ta iskustva primjeni i uz pomoć tehnologija omogući drugim potencijalnim sudionicima da puno lakše uđu u taj tržišni segment. S obzirom na svoj djelokrug, nove tehnologije usmjereni su na rad s mladima i plan da Vukovar postane njihov strateški centar. Da ovdje nađu svoj mir, da ovdje grade svoju egzistenciju, da ne odlaze van ove zemlje, a da ujedno pomognu svi zajedno ili da pomognemo svi zajedno i sa gradom, da to bude naš regionalni strateški centar iz kojeg ćemo i u kojem ćemo educirati ljude ne samo iz Hrvatske, iz ovog kraja, nego i sa prostora ex-države. Ono što nas kao grad svakako zanima, osim što naravno želimo da TMC, skraćeno, znači Travel Management Company, radi kvalitetno, da se osjeća dobrodošlo ugodno u gradu Vukovaru. Vrlo smo zainteresirani, jednako kao i uprava, da tvrtka stasa ojača. A u tom smjeru idu i najave iz TMC-a o zapošljavanju još 6 osoba u roku od godine dana. Kao što je danas ovdje obećano, a molim evo da to podvučete, da kroz jednu sinergiju onoga što će ti mladi ljudi ovdje raditi, kroz ono sve kako će rasti, kroz svoje rezultate, za Valentinovo, eto, 2 dana je prošlo do ovog, iduće godine, obznanimo na ovom istom mjestu da imamo 10 zaposlenih Vukovaraca. Strani jezici i informatička pismenost neki su od očekivanih uvjeta koji će se tražiti od zainteresiranih, a pozvani su svi koji žele raditi na razvoju ove priče. Pozivam sve mlade ljude koji su zainteresirani za nova znanja i stjecanje novih iskustava i upoznavanje novih ljudi i da nam se pridruže i s nama pomognu raditi na našoj priči, na našem rastu i konačno na razvoju grada Vukovara. Već 50 godina u Starim Mikanovcima djeluje Kut Šokadija, a isto toliko godina održava se i manifestacija Revija djevojaka s naša i momaka, mladost i ljepota Slavonije. Na ovogodišnju jubilarnu manifestaciju koja se održava 18. veljače prijavljeno je 8 djevojaka, 8 s naša i isto toliko momaka iz svih 5 slavonskih županija. Organizator 4. manifestacije po važnosti u Vukovarsko-srijemskoj županiji je Kut Šokadija uz potporu općine Stari Mikanovci, Zakuda, Vukovarsko-srijemske županije i Ministarstva kulture Republike Hrvatske. Ovogodišnja manifestacija održava se pod visokim pokroviteljstvom predsjednice Kolinde Grabar-Kitarović. Na ovoj istoj pozornici u Domu kulture u Starim Mikanovcima već ovoga vikenda plesat će se, pjevati tradicijske pjesme, ali i natjecati. Naime, ovo će biti jubilarna revija djevojaka snaša i momaka, mladost i ljepota Slavonije. 50 godina je stara manifestacija, a pola stoljeća rada obilježava i njezin organizator Kut Šokadija. Naše društvo je osnovano 1967. godine. I ono stvarno djeluje punih 50 godina u kontinuitetu.
na što smo mi ponosni. Imamo jako velik broj članova koji su aktivni, koji rade tokom cijele godine i što se, vjerujem, i gledatelji i slušatelji mogu primijetiti i na našim nastupima. A ponosi dika Mikanovačkog kuda svakako je nedavno objavljen nosač zvuka narodnih pjesama, svatovskih napjeva i kola iz starih Mikanovaca i da dika kapu najerio. No ono na što su izuzetno ponosni je ova manifestacija tradicijske kulture. Mikanovačka priredba je visokog stručnog rejtinga ne samo na prostoru Slavonije nego i cijele Hrvatske. Sudionici, a prošlo ih je oko 1500 za ovih 50 godina, u reviji natjecanja djevojaka s naša i maka pokazali su u istinu ljepotu tradicijskog ruha, različitost suvrstica i predstavili publici, ali da kako znali i o tome govoriti. A jednako tako će biti i ove godine. U dvosatnom programu pod redateljskom palicom Himze Nuhanovića tako će se predstaviti ukupno 24 sudionika. 8 djevojaka, 8 snaša i 8 momaka iz svih 5 slavonskih županija. Tročlana komisija birat će najljepša tradicijska ruha o kojima sudionici moraju imati znanja. U suglasju s tim da kako treba biti frizura ili pokrivalo glave, snaše ili momka i isto tako obuća i primjereni nakit. Sudionici dolaze sa svojim znanjem, govore dijalektalnim govorom svojega mjesta. U tome su ih podučile bake, starije osobe, didaci, ali izlače i nošnje i određene odjevne predmete koje svi mi ponekad po prvi puta vidimo. U tome je i čar ove manifestacije. Osim revije djevojaka snaša i momaka, biti će i prigodan program. Tamburaški sastav Berdebend, Marija Pavković snaša, Mikanovački tamburaši, Stipo Gašparović i Folklor Kuda Šukadije sa muškom i ženskom pjevačkom skupinom. Organizator četvrte manifestacije po važnosti u Vukovarsko-srijemskoj županiji je Kut Šokadija, a sve uz potporu općine Stari Mikanovci, Zakuda Vukovarsko-srijemske županije i Ministarstva kulture Republike Hrvatske. Ovogodišnja manifestacija održava se pod visokim pokroviteljstvom predsjednice Republike Hrvatske Kolinde Grabar-Kitarović. Dnevnik je gotov. Ostanite i dalje uz Vinkovačku televiziju. U 20 sati donosimo snimku s dodjele nagrada najboljim sportašima i sportskim kolektivima Vukovarsko-srijemske županije za 2016. godinu. Hvala što ste bili s nama. Doviđenja.